Rijeka Varaždin 2-1, Adame, jedna teška utakmica, ali nova važna pobjeda za Rijeku. Kako to izgledalo na travniku? Da, kako ste rekli, teška utakmica i za nas, ali bitna je pobjeda na kraju, 3 poena. Mislim da smo malo lošije ušli u utakmicu, ali onda smo uhvatili taj ritam i razvili našu igru i preokrenuli taj rezultat. Nije vas pokolebao prvi gol Varaždina? Ne, mislim, mi imamo uvijek jedan plan i tog plana se držimo, pa da bude 1-0 za nas, 1-0 za njih, tako da mislim da mi je to danas donijelo pobjedu. 3 boda su za vas, pobjeda protiv Varaždina arhivirana i sad sjedi ono vrlo bitno i vrlo važno za što ste igrali cijele sezone, počinje Europska liga protiv Real Sociedada, kako su očekivanja? Da, sad je, ajmo reći, neko razdoblje gdje možemo uživati top utakmice, to smo zaslužili i mislim da na ovim utakmicama ništa ne možemo izgubiti, možemo samo puno, puno dobiti, tako da ćemo ići kao svaku utakmicu, probati uzeti što više bodova, probati pobijediti naravno. Nećemo se plašiti nikoga, ićemo sa punom snagom i to je to. Puno hvala i sretan četvrtak. Hvala vam. Daj trenutak.